Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrovečer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Prvi je radni dan petog hrvatskog predsjednika Zorana Milanovića. Isto tako, počeli su se otkrivati hrvatski masoni. Ministar Bošnjaković tražio je ostavku državnog odvjetnika Jelinića, a rekao je ukoliko to ne podnese ostavku da će ga vlada razriješiti. Isto tako, u Varaždinskoj županiji je jako zanimljivo. Imaju problema, točnije imali su problema sa ministricom, ali prema medijskim natpisima i sa revizijom, no to nije točno. Više o tome reći će vam moji večerašnji gosti. U studiju pozdravljam gospodina Tomislava Panilića, bivšeg ministra gospodarstva Republike Hrvatske u vladi Tihomira Oreškovića. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Čačić, vi ste isto bivši ministar gospodarstva u Republike Hrvatske u vladi Zorana Milanovića, ali i župan Varaždinske županije. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Prije nego što krenemo na županiju, na masone, na državnog odvjetnika i na sve što se događa, pogledat ćemo kako je jučer bila na inauguraciji i kratak komentar mojih večerašnjih gostiju. Po posljednji puta u ulozi predsjednice Republike Kolinda Grabar-Kitarović prošla je pokraj počasne garde i došla na Pantovčak. A inauguracija predsjednika Zorana Milanovića počela je točno u podne, polaganjem svečane prisege. Prisežem svojom čašću da ću dužnost predsjednika Republike Hrvatske obavljati savjesno i odgovorno na dobrobit hrvatskog naroda i svih hrvatskih državljana. Kao hrvatski državni poglavar, držat ću se Ustava i zakona, brinuti se za poštovanje ustavno-pravnog poretka Republike Hrvatske, bdjeti nad urednim i pravednim djelovanjem svih tijela državne vlasti, čuvati nezavisnost, opstojnost i jedinstvenost Republike Hrvatske. Tako mi Bog pomogao. Slijedio je red čestitanja od strane Kolinde Grabar-Kitarović, Andreja Plenkovića te obitelji. Poprilično kratka inauguracija i govor od svega 10 minuta, u kojem je predsjednik Zoran Milanović posebno naglasio. Čini mi se da postoji samo jedan pravi put. Puna i aktivna podrška vlasti, akademskoj i znanstvenoj neovisnosti, te neovisnosti sudstva i medija. To je najčvršća brana tiraniji. Tiraniji svake vrste. Znanstvena zajednica, sudstvo i mediji moraju pak neprestano raditi na usavršavanju mehanizama za borbu protiv nepoštenja i korupcije u vlastitim redovima. Po svemu, ovo je bila potpuno drugačija inauguracija od svih koje smo do sada imali. Osim po mjestu održavanja, svakako po izvedbi himne. Inauguracija je bila napravljena po ideji zamisli predsjednika Milanovića. Ona je imala jedan minimalistički karakter, dakle za razliku od dosadašnjih koje smo imali na Markovom trgu. Ona je bila puno skromnija, sa manjim brojem uzvanika, puno kraća i respektiram odabir novog predsjednika. A što zapravo možemo očekivati od predsjednika Zorana Milanovića u narednih 5 godina? Pa ja se nadam puno toga dobrog, ali u krajnjoj liniji građani su tu, oni imaju pravo na najviše očekivanja i svi koji su u politici trebaju tako gledati, da zapravo tu jesu da bi ispunili ta očekivanja građana. Nakon što je obavljena primopredaja dužnosti, izabrani predsjednik Zoran Milanović ispratio je s Pantovčaka predsjednicu na odlasku Kolindu Grabar-Kitarović, te joj pritom uručio buket cvijeća. Gospodine Čačiću, kako ocjenjujete evo novog predsjednika Republike Hrvatske, ali i samu inauguraciju jučer? Pa, slušajte, puno toga je u politici i životu relativno. Rekao bih da u komparaciji sa po meni sramotnim mandatom kojim smo svjedočili, novi predsjednik je beskonačno bolji. Beskonačno, u svakom pogledu.
I po obrazovanju, i po znanju, i po inteligenciji, po svojim stavovima, ne? Ali, da li će se sve to u ponoći pokazati i dokazati tijekom 5 godina mandata, tome ćemo svi zajedno tek svjedočiti nakon mandata. Ja sam uvjeren da hoće. Osobno sam i na osobnoj bazi, prijateljskoj bazi i politički podržao izbor predsjednika i nadam se da će pokazati sve ono najbolje što ima. Svi mi možemo pokazati nekad i neku drugu stranu. Ja prvi, dakle, nije to ništa, to je jednostavno ljudski tako. Ne? Pa na kraju i Kolinda, da nije potpuno skrenula ovih zadnjih godinu dana, ostavila bi puno bolji dojam, decentniji, ozbiljniji, odgovorniji. Ali, nažalost, progovorila je, jel? Njezinu žalost. Što se tiče same inauguracije, osobno, ponovno, ukusi su različiti. Smatram da je to republikanski, da je to primjereno ovoj poziciji predsjednika, to nije pozicija Tuđmana, to je jedna sasvim druga, mi više nismo polupredsjednički sustav. Da, te kazališne predstave srednjevjekovnog karaktera mrvicu su bile iritantne. Nije stvar u cijeni, ne, o tome nije riječ. Nije čak ni stvar u prisustvu javnosti. Pa javnost tih naših 4-5 miliona ljudi, koliko to ima Hrvata priliku pogledati ako želi, a ne znam, svaki četvrti je vjerojatno i pogleda, to i onako čini preko televizora, ne, nije tamo. Ne. Dakle, stvar, da, pametno, odmjereno, sve je bilo u redu, govor je bio dobar. Evo, u govoru, naravno, ponovno svako ima neke primjedbe. Ja ne bih rekao ono što je on izjavio da neće biti korektiv nego konstruktivan faktor. Mislim da predsjednik mora biti i jedno i drugo. To je moj stav. I ne bih rekao da prva stvar je snažna i aktivna, puna i aktivna podrška vlasti. Ne. U ovom trenutku ovoj vladi ne. Ne, općenito ne. Ne. On mora imati jedan kritični odmak. Naravno, dobro je da bude konstruktivan, ali mora biti i korektivan. Evo. Gospodine Panenić, jeste li uopće vjerovali da Kolinda Grabar-Kitarović neće dobiti drugi mandat i vi ste bili skrenuli utrku, no odustali ste. Imamo novog predsjednika, petog po redu. Pa, meni je jedino drago, evo kao saborski zastupnik, da ćemo na prvom rebalansu moći ta sredstva koja nisu na ovoj inauguraciji utrošena usmjeriti u nešto pametnije. Znači, neće li to ured predsjednika? Molim? Neće li to ured predsjednika preusmjeriti sredstva, kako je rečeno? 600.000 kuna je ono, ja se nadam, evo, ako će ostati ovako u ovom tipu, da je to zapravo način kako bi jedan predsjednik sa svojim ovlastima trebao i funkcionirati. Treba biti proaktivan, zapravo da djeluje u društvu, a ne da bude neko ko će stalno tražiti dodatna sredstva, ono, pogotovo od svojih građana na taj način. Mislim da je tu uvijek nekako gleda se kako si racionalan, ako je u ponašanju, onda treba isto tako i ekonomski da se to vidi. Pokazala je sada praksa da jedna veličanstvena inauguracija koju je imala prethodna predsjednica, ono da nije izrodila rezultatima, iako jedno vrijeme moram reći da je bila na putu, kad je bila kritična prema vladi, kad je prema Plenkovićoj vladi pokazivala određeni odmak i tražila da politika bude efikasnija, da je tada njena popularnost bila najveća. Kako se približavala vladi, sve manje kritizirala, tako je uspjela se dovesti do situacije da praktično, ja mogu reći, sama sebi uzela mandat drugi. Jer sa pozicije postojeće predsjednice dobiti drugi mandat je puno jednostavnije nego kad si izazivač. Što se tiče, imali smo mi slučaj profesora Josipovića gdje se pokazalo da to baš nije tako. On je vjerovao anketama. On je vjerovao da ankete su mu na ruku, pa se uljuljao i nažalost evo to je pokazalo se da ne treba anketama vjerovati, nego oni koji su uporni, vrijedni, rade na tome, pa čak i u predizborno vrijeme, neko to nagradi. Pratili smo naravno ovu kampanju. Ja samo očekujem, evo bio sam među onima koji smo 2015. ulazeći prvi puta u političku utakmicu za nacionalne izbore, za Sabor,
bili nezadovoljni radom vlade Zorana Milanovića, izostankom ključnih reformi koje smo smatrali nakon katastrofalnog stanja, nakon Sanadera, da je Zoran Milanović trebao sa svojim timom ono napraviti jedan jači zaokret, znači veće, snažnije reforme. To je ostalo relativno mlako i nezadovoljstvo je tinjalo i ono je, da ga je i HDZ, onda malo to podigo na jednu drugu potenciju, ali generalno nezadovoljstvo stanjem u naciji je bilo tako da je on ostao bez mogućnosti da formira vladu. Došla je sljedeće neke vlade i sad dobiva, što je raritet, ono, dobiva takvu jednu priliku u svom političkom životu. Imao je prigodu biti premijer, sad ima prigodu biti predsjednik, da pokaže da se čovjek može promijeniti i da će u ovoj državi biti, ja bih prvenstveno rekao, snažna uzdanica onima koji traže promjenu. Da li je to korektiv ili je to kritički osvrt, ono, nebitno, ali ljudi žele da kad je jedan javni stav jasan, da neko stane iza njega. Ne da se dogode da na kraju svi obnašatelji vlasti izmiču se i kaže, ali to nije u mome mom domenu, ono, to je nadležnost ovoga prebacivanja. Znači, ali gospodine Panić, s obzirom da je gospodin Čačić bio i prvi potpredsjednik vlade Zorana Milanovića, kad ste preuzeli mandat, građani ove države, političari isto, često zaboravljaju tko nam je bio na vlasti, u kakvom je rasulu zemlja bila kada je došla vaša Kukuriku koalicija. Jednom prilikom jedan je analitičar pokušavao objasniti da kad bagerom nešto uzimaš i kopaš, ne možeš poslije s lopatom to zakopati. Mnogi kažu da dok ste bili potpredsjednik vlade, jako je dobro radila ta vlada. Pa gledajte, ja sam bio samo 10 mjeseci potpredsjednik vlade. Drago mi da se ljudima čini da je to bilo možda duže. Ne? Nije bilo duže. Kriv sam naravno ja za to, a malo su i neki drugi pomogli, ali to je posebna tema. Istina je, sticaj okolnosti, i ne bih rekao samo okolnosti. To je gotovo pravilo, ne? Da u vremenima recesije dolazi lijeva vlada. U vremenima debelih krava dolaze desne vlade. I to je pravilo igre. U recesiji je počela Račanova vlada, u recesiji je počela Milanovićeva vlada. Ne? Istina bog, u drugoj recesiji, jer onaj glavni udar recesije podnijela Jadranka Kosor. Ne? Ona je prvi udar, onda se Sanader povukao. Ona je preživjela onu priču, kod nas je udar bio 9. Ne, počela je u svijetu 8. udar 9. Izdržala je 10. 11. je u drugom krugu recesije počela izlaziti. U drugom krugu recesije ušla Milanovićeva vlada i to nije bilo jednostavno. Prave, stvarne rezove i reforme zaista treba raditi u dobrim vremenima. Ne? I to je osnovni problem sadašnje vlade. To je glavni problem. Da su vremena pozitivna, da su vremena debelih krava, čak i mi uspijevamo ulaziti u plus, jesmo u plusu, samo što u cjelini relativno i dalje zaostajemo. Idemo gore, ali drugi idu puno brže. Ne? Dakle, trebali bi ići puno snažnije i u okviru toga raditi i te rezove koje moramo raditi, administraciju skinuti s vrata koliko se maksimalno može, ući u neke odluke koje uopće nisu jednostavne, zdravstvo sasvim sigurno i cijeli niz drugih stvari, nije to samo gospodarstvo, postoji cijeli spektar stvari. Ovo što mi prodajemo pod priču o reformama poreznim, blago rečeno, ni R od reformi tu objektivno nema. Srećom, svaki pomak na bolje pomaže, naročito nama koji smo najniži po plaćama, a najveći po punjenju budžeta, to je sjever Hrvatske, to je industrijska baza Hrvatske, mi to jako dobro osjećamo. Ali, ok, jedna velika tema koju je otvorila Kolinda, i to je se zaista mora priznati, ona je bila jako očita, ali ona je o njoj progovorila, to je demografija. Dobro je, važno je da je o tome progovorila. Nadam se da će biti prepoznata, to je pitanje sudbine ove zemlje. Postoje puno ozbiljnih stvari koje čekaju buduću vladu koja će biti izabrana 9. mjesecu ili 10. kad već bude, jel? Ovoga, i sa kojima će se u ovih 5 godina suočavati Milanović. Nažalost, sve naše politike, uključivo i one u kojima sam ja sudjelovao, su zakazale. Nisu dale
dovoljno dobre rezultate komparativno prema drugim evropskim vladama. Ono što je danas poprilično aktivno, to je državni odvjetnik Jelinić i naš ugledni liječnik dr. Nikica Gabrić. Kako gledate na cijeli slučaj? Ministar Bošnjaković tražio je da državni odvjetnik podnese ostavku, ukoliko je ne podnese, da će ga vlada razriješiti. Rekao je da već ako pripada masonima, da onda ne može obnašati dužnost glavnog državnog odvjetnika. Ja bih rekao da zapravo imamo tu tragičnu jednu situaciju u kojoj trebamo reći da iz izjava gospodina Gabrića je vidljivo da svaki izgled građanin bi trebao naći model kako doći do ureda državnog odvjetnika, da osobno telefon ili nekako, znači svi ostali građani Hrvatske, oni idu putem odvjetništva u svojim ili policije, što je bude, da prijave određene radnje koje bi bile i tako se postupa. Ovdje vidimo da ima određena klasa ljudi, skupine ljudi ili već kako, ono, grupe koje mogu tako tražiti povlasticu pa doći državno odvjetništvo. Na kraju on je došao sebe da bi obranio nečega. Ja se pitam zašto nije išao normalnim redovnim postupkom. Vjerojatno onda ova afera ne bi, zapravo ako gledamo sad ovo što se događa, ne bi ni izašlo van jer bi postupio kao svaki hrvatski građanin. Drugo, što se tiče zahtjeva za ostavku, zakon je jasan. Ukoliko ministar smatra da je državno odvjetništvo naneseno cijelom zapravo sustavu, nanesena šteta ugledu koja može biti jedina opcija, sve one ostale ne postoje, osim ako bi razmatrali možda učinkovitost rada državnog odvjetništva, to bi možda bila jedna bolja tema da se uhvatimo nego ovoga. Onda bi sutra na sjednici vlade trebao doći, znači već danas na užem kabinetu, prijedlog od nadležnog, ne znam sad ko je nadležan za predlaganje u ovom slučaju, ministar pravosuđa, je li tako? Prijedlog da se razriješi. Pa ajmo onda s tim. Ne znam, tražiti od čovjeka da da ostavku i on otvoreno kaže ne. Onda je bacio rukavicu ministru i rekao sutra dajte svoj prijedlog i razriješite me. I onda u svemu tome, nakon što ga razriješe, on postaje po zakonu, kako je predviđeno, zamjenik državnog odvjetnika tamo gdje je bio. Ako već prozivamo masone koji su legalno registrirani u Republici Hrvatskoj, Ministarstvo uprave je registriralo, pogledalo njihov statut i odobrilo njihov rad, onda će oni nastaviti dalje biti član masona, radit će u državnom odvjetništvu na jednoj izrazito visokom položaju. Masoni će dalje postojati jer nema, znači naše ministarstvo uprave nema nikakvu primjedbu na to. I o čemu mi govorimo? Jel trebamo putem medija onda govoriti o nečem? Po meni je tu trebala bi vlada očitovati se i jednom i o drugom. I o povjerenju, znači, glavnom državnom odvjetniku, a isto tako i o tome da li je rad, znači, masona koji su registrirani kao udruga u skladu sa hrvatskim zakonima i da li je to dovoljno dobro. Ako mi samo kažemo ne možeš biti član, a niko ne pokrene nijedan postupak, onda o čem govorimo? Znam da su to je sukus nekako ovih događaja. Gospodine Čačić, ali nigdje u svijetu se ni ne zna tko su pripadnici masona. Evo, kod nas je jedan put sve izašlo. Danas smo imali prilike vidjeti i novoizabrani predsjednik je rekao da su i njega pozivali, ali da nije. Gospodin Jelinić je rekao da je u tom trenutku kada ga je prijatelj pozvao, osjetio čast da su prepoznate njegove kvalitete kao uglednika u društvu i da je zato prihvatio taj poziv. Očevi Ustava američkog su masoni, ne? Dakle, sve najbolje. Sve najbolje. O puno toga u masonstvu nema ni jednog razloga. Ne? Niti će se to dogoditi. Ne? Da se udruge masona zabranjuju. Ne? Ja imam dosta prijatelji koji su masoni. Ja naravno, ili ne naravno, ajde, bez naravno. Ne. Ja vi niste. Ja nisam. Evo imamo ekskluzivu, nije. Ja sam, ali evo recimo, često se brkalo recimo rotarijance sa masonima, na primjer. Ne. Ali ja jesam jedan od nekoliko, da budem konkretan, tri osnivača rotarijanstva u Hrvatskoj. Ne. Samo, to recimo, nas je bilo kad smo pokrenuli rotarijanstvo, koji je sad jedan pokret. Nisam više član ni rotarijanaca, ne? A ne zato što imam bilo šta protiv, nego nemam vremena se s tim baviti. Ne? Jer to traži jedan relativno... Da, jedan veliki angažman. Problem kod masona je samo u tome da jedno od pravila, ostalo iz povijesti, jel? Je da oni u principu moraju pružati međusobnu podršku. Međusobnu podršku,
Ne? A to je direktno u koliziji sa javnom funkcijom državnog odvjetnika. Direktno. Ne? To pokazuje da on ne razumije svoju funkciju. On je rekao da nakon što je kandidiran pa počeo i tako dalje, da nije prisustvovao. Ali da ima jasnu sliku o tome šta je funkcija državnog odvjetnika, istog trenutka bi rekao: gospodo, ja ne mogu biti u jednom takvom zatvorenom klubu. Ne? Dakle, mislim da se masonerije neće dogoditi ništa. Ne mislim ništa loše o masoneriji, ali državni odvjetnik ne može biti mason. Ne može biti, ne? Jednostavno ne može. To je u suprotnosti sa tom javnom funkcijom. Što se tiče državnog odvjetnika, dobro je rekao kolega, on kad ga smijene ili da ostavku, bit će zamjenik državnog odvjetnika. Ni prvi ni zadnji takav, jel? Zanimljivo je da ljudi dolaze u komunikaciju sa državnim odvjetnikom relativno jednostavno, po nekim osnovama, ne? A ja, recimo, kao župan, a nanosi nam se šteta godinama, ne? Ma nikad, nikad. Ne postoji ni jedan ministar, ni potpredsjednik vlade, ni, rekao bi, ni predsjednica države, koja nije odgovorila na poziv mene kao župana. Nikad se to nije dogodilo, ne? Nikad. Ili su se javili odmah, ili su se javili, ne znam, sat vremena, ne? Ili su poslali poruku, javit ću se, ne? Taj, nikad. Dakle, kad treba županu odgovoriti zašto štiti protuzakonite aktivnosti pojedinog ministarstva i nanosi štetu građanima Hrvatske koje se mijene milionima, on kao odvjetnik, na taj slučaj, tad se ne javlja, ne? A bo vidi vraga, ovdje je prvi na telefonu, ne? Ili nije čak na telefonu, nego u osobnoj komunikaciji. I na SMS-u. Gospodine Čačiću, dosta se piše upravo o vašem jednom simpatičnom odgovoru koji ste dali. To je o reprezentaciji, zapravo što sve radi županija. No idemo prvo na Ministarstvo znanosti i na ministricu. Podnijet ćete kaznenu prijavu. Zašto? Zato jer ta bezočna bahatost naše politike, taj bezobrazluk u odnosima prema javnom novcu, je u tom konkretnom slučaju prešao sve granice koje mi trebamo tolerirati. Mi imamo situaciju da vlada, odnosno Ministarstvo obrazovanja, ne vraća dug Varaždinskoj županiji, reda veličina 40 milijuna kuna, i da za vrijeme nevraćanja duga su kamate zatezne porasle još 10 milijuna kuna. Dakle, sad dolazimo do apsurda hrvatskog pravosuđa. S obzirom da imate pravomoćnu presudu, vi za svaku ratu koju vam oni trebaju dati... Moramo ponovno tužiti. Morate ponovno tužiti. I novi troškovi. To stvarno ne morate vjerovati. Da sam ja vama dužan neki novac i da u ugovoru piše da će vam vraćati svaki mjesec, ne, vi bi mene po toj logici trebali svaki mjesec ponovno tužiti, ne, kad vam ne vratim. Ne. I svaki puta ponovno sudsko vijeće, drugi suci, nisu isti, ne, sudski vještak, sve... I sve košta državu. I sve to košta. Ne. I ja, naravno, ne razumijem, naročito ne razumijem da se ministrica Divjak bori protiv svojih sugrađana, ona je iz Varaždina, ne, da sprečava da vlada isplati dug građanima Varaždinske županije, ne, samo zato, ne, da se napravi šteta postojećoj vlasti, koja naravno nije baš sa HNS-om u najboljim odnosima, jel? Ona je naravno potpuno svjesna kao i HNS da si mogu to priuštiti, jer niko normalno to ne bi radio, jer svako pazi na svoju biračku bazu da se ne zamjeri, ali njima je potpuno jasno da oni više ne mogu dobiti nigdje ništa, pa onda je sve jedno. Jel? Dakle, sve jedno im, nema više biračku bazu. Ne? Ali ono što nije sve jedno je da svakim danom, ne, tisuće kuna novog duga ide, ne? Dakle, mi već 10 milijuna imamo zateznih kamata, za koje je kriva apsolutno vlada, ne? Tko? Ministrica Divjak. I mogla se do jučer ispričavati: čujte, ja mislim da vi niste u pravu, neka sud odluči. Ali sud sad odlučio, ne? E pa sad, od trenutka kad je sud odlučio, sad to nije više ja mislim, nemaš ti šta mislit. Sud je odlučio, plati. Ako ne želiš platiti, gonit ću vas zbog nesavjesnog raspolaganja javnim novcem. Evo, to je. Gospodine Paniću, kako vi gledate na ovo?
Pa mislim da je ovo jedan lokalan zapravo slučaj gdje je župan, on je, ono, ne bi uopće dobio. Ali da vlada sama sebi kopa toliko, točnije, jedna ministrica. Ajmo ovako, imamo, ne ministricu, imamo vladu, nemojte samo ministrica, imamo i premijera koji je jako dobro upoznat s tim slučajem. Premijer Plenković je već do sada pokazao da kada on iznese neki stav, osim za kupnju INE, da onda od toga ne odstupa. Pa brani svoje ministre do njihovog razrješenja, kupi sve na sebe što je negativno i na kraju uvijek bude rezultat da ono što se u javnosti pokrene, da je to istinito. Ako je sudska presuda u korist Varaždinske županije pravomoćna, treba isplatiti, treba osigurati sredstva, to će unutar proračunske zalihe ili već kako se osigurati i to je to. Ali sa pozicije ministra komentirati pravomoćnu sudsku presudu je onda nešto što je zapravo novi udarac, ono, i na predlagatelja, u ovom slučaju Varaždinsku županiju, isto tako i na sudstvo koje je donijelo. Nema tu kraja, ali 40 milijuna kuna nije mali novac i mislim da bi bilo puno izglednije da se razgovara o tome, ajmo se dogovoriti, pronaći neke rate koje možemo servisirati iz proračuna, pa da se kamate možda nađe kompromis, ono, nešto otpuste. I onda bi bilo zakonito i ne bi od 40 rasta. I upravo, evo ovo što je rekao ministar, to smo predložili. I ništa od toga. Ništa od toga. Rekli smo, platite sve od jedan puta, oprostit ćemo zatezne kamate. Ali onda vi imate legitimitet. Oni imaju legitimitet, ali oni su to odbili, rekli su ne damo, ali sad više nema o tome razgovora. Sad je sud presudio da moraju platiti, nemamo se šta više šta nagađati. Nije to više predmet, sad ćemo se dogovoriti. Legitimitet je u nagodbi kad dvije strane vele slažemo se, ne? Da. Mirenje koje se provedeno. Ali ovdje ne, ovdje gotovo, ne? Vratit ćemo se na vašu županiju, ali moram pitati kako je stanje u vašoj županiji? Pa, ono, pričamo o Vukovarsko-Srijemskoj. Znači, teško je reći o županiji u kojoj živimo da je tragično, kao što zapravo je depopulacija koja nas je zahvatila, je zapravo uzela danak na svim razinama. Društveni život se urušava, zapravo sve i državne institucije koje tamo i ovo imaju nedostatak i kadrovski i kvalitativni. Već se to vidi sada da gubimo supstancu. I ovo što očekujemo zapravo pomoć, ono, čini mi se da nekako istječe nam to vrijeme, jer na kraju će biti spašavanje onoga što je tamo održavanje jednog prostora. Prostor koji je bez ljudi, ne može, mora se nekako servisirati, to će iziskivati nove troškove države. Mi imamo premijera koji se fokusirao na grad Vukovar, koji pokušava tamo stvoriti, jer je grad Vukovar jako atraktivan nacionalno kroz tu politički, ono, znači, podizanje, ali vidimo da mu je okrenuo leđa i gradonačelnik grada Vukovara i smatra da sam premijer nije poduzeo dosta, čak ni za Vukovar, a kamoli da govorimo o cijeloj županiji. Trenutno isto vladajuća opcija je HDZ u županiji već godinama. Vidimo da sad i oni imaju svoje unutar frakcijske... Kako vam je komunikacija s medijima, s obzirom da ste vi oporba? Pa, ono, ja ne volim o vašim kolegama govoriti, ali čini mi se da utjecaj politike je značajan i da imamo problem, pogotovo kada na županijskoj skupštini iznosimo određene probleme. Evo, nedavno smo imali situaciju gdje je župan, evo imamo i ovdje sada župana koji zna, znači, privatnoj tvrtki je bez ičeg znanja 2,75 milijuna kuna posudio. Tvrtka je završila u stečaju, ide se sudski naganjati. Čak državnoj reviziji nije to prikazao u cijelosti. I kad to iskažemo, to kod nas nije vijest. Razumijete? To je onako sporadično popraćeno više. Na sedmoj strani. Da, ili imamo, ne znam, zaposlenika, koalicijskog zaposlenika koji šverca tartufe, pa onda ajmo to malo prikriti. Znači, mi idemo iz afere u aferu, ali to u našem medijskom prostoru ne vrši dovoljan pritisak da bi to postalo jednostavno i ljudima jasno da tako ne možemo dalje. Preko sutra, znači, kao klub vijećnika, predlažemo usvajanje etičkog kodeksa. Župan se očitovao da njima to ne odgovara, niti kao prijedlog. Odbor koji je većinski HDZ-o također. Ali ja kažem, ajde dajte vi vaš prijedlog. Ima jedna od rijetkih županija gdje nemamo etički kodeks, gdje ako nema zapravo sukoba interesa prema zakonu o sprječavanju sukoba interesa, gdje samo župani zamjenici su obveznici, svi ostali mogu raditi što god hoće bez sankcija.
Znači, što god da napravite kao niže razred, zapravo nema sankcija. Naprimjer, evo sad to u prekršaju se radilo o švercu preko granice i o svemu tome, ali ne možete sankcionirati ako nemate etički kodeks koji će normirati. Kodeks vam vidim nije bitan u županiji, kako kaže župan. Gospodine Čačiću, danas kada se otvore portali piše župan Čačić rekao... Rastrošni župan Čačić. Rastrošni župan Čačić rekao novinarima da pitaju mamu za troškove. Pa zašto mamu da pitamo za troškove? Gdje je zapelo? Pa opet imamo jednu zanimljivu situaciju, zapravo neiščitavanje. Ali gledajte, ja sam tako užasno dugo u politici, a o medijima da ne govorim, ne? Ja sam pitala mamu, ona ne zna. Ona ne zna. Ne zna. Tako da, u stvari, pošteno govoreći, svi oni koji smatraju da ja dobro radim su za mene, oni koji ne smatraju su protiv mene, pa i meni, u stvari, sasvim svejedno šta novine pišu. Ne? Ja tako moram, već godinama. Da, ne? Ali ja vas moram pitati. Ovo rastrošiti župan, prije nekoliko mjeseci kad ste gostovali, podvukli smo crtu koliko ste novaca povukli iz Europske unije. Znači, župan prije vas nije ni jednu desetinu toga povukao. Da. Pa sad ja ne znam gdje ste vi rastrošni s obzirom koliko ste novaca doveli nismo, u županiju. Mi smo zaista apsolutno u vrhu Hrvatskom po broju projekata i po novcu. Ne po državnim projektima. Po državnim projekata tu imate jasno, da. Slavoniju i Dalmaciju. Ne. Kod nas države nema. Nula. Ovo što radi aglomeracija i to je sve. Ne. Po našim projektima, županijskim projektima, mi smo u vrhu. Što se tiče rastrošnosti, malo me je teško za to optužiti, jer ja ne primam ni plaću. Ne. Ja sam jedini župan u Hrvatskoj koji niti plaću ne prima. Ne. Onih svojih 200.000 kuna, koliko je bruto moja plaća ili koliko već je, ne. Stavljam u jedan fond, to mi je skupština županijska odobrila i iz tih novaca onda financiram, kada znam, danas sam jednom župniku iz Bisaga odobrio 10.000 kuna za orgulje. Ne? Orgulje košta puno više, ali 10.000 je čovjek tražio podrške iz tog mog fonda. Ne? Pa onda, ne znam, udomitelji, one 4 djevojčice što su bile udomljene, pa su kuću im gradili, pa sam im dao 20.000 kuna. Dakle, koristim to za neke druge namjere. Dakle, teško me baš nešto optužiti za ovo, ali čujte, lepo zvuči. Rastrošni župan Čačić, kad ga je revizija pitala, rekao je, pitajte svoju mamu. Ne? Odličan je naslov, ne? Slika je dobra. Slika je dobra. Da, zadovoljno sam, u jutarnjem lesu. Ne? E sad, u čemu je poanta? Ne? Naša revizija, ne, koja je kod nas bila, je nama, meni, kao županu i županijskoj vlasti dala bezuvjetno pozitivno mišljenje. Bezuvjetno. Jer se dijeli na županijsku vlast i na računovodstvo i računovodstvene standarde. Računovodstvene standarde imali su primjedbu da treba jedan odnos sa Ministarstvom gospodarstva, neki krediti za poljoprivredu, to sam ja imao, svi znamo, jel? Svi sve znamo, da nisu na ovom kontu nego na onom kontu. Dakle, iz 13. nema nikakve veze sa mnom. Ja sam izabran 17. Ne? Ali slažem se, mi smo to prihvatili, to je uvitno mišljenje, to treba promijeniti. A ovo, zakoni, poslovanje, sve što je, sve su dali bezuvjetno mišljenje. Dakle, čovjek bi očekivao naslovnicu, župan Čačić, super, bezuvjetno mišljenje, sve pozitivno. Ne, ne. Veli, e sad kaj, oni su u okviru bezuvjetnog mišljenja su imali dvije primjedbe. Prva, sa kojom sam se odmah složio, ne? Da treba u okviru bloka troškova reprezentacije definirati šta je šta. Ja sam to apsolutno odmah se složio, jer to je suludo. Ne? U troškova reprezentacije su vam recimo olovke, papiri, oni poklone, kišobrani, ono što se daje. Ok, to piše, forma reprezentacije, ali to ne mrete vi reći kad imate 500.000 troška da je to sad reprezentacija kako to ljudi vide. 200.000 je toga, ne? Onda, iz ovog preostalog dijela, treba reći šta je reprezentacija, recimo, dan županije, 350 gostiju puta 50 kuna, nešto... Nešto da pojedu. Nešto pojedu, popiju, sve skupa, 20-30 kuna, ne? To je jedna stvar, ne? Posjeta vlade, cijele vlade od 2018. u Varaždinskoj županiji, prijem, ovo ono, novinari, 30-40 kuna... To je jedna stvar. Druga je stvar šta sam ja potpisao, ne? Gdje su troškovi moji kao župana. Ne? S tim smo se odmah složili i naravno to je lako provjerljivo. Ne? Moji troškovi su 20 nešto tisuća, nešto ispod 30.000 kuna godišnje.
Dakle, kad bi to nisam čovjek rekao, kastruži. Nisam uopće, ja sam škrt, ne? Po prirodi, ne? Stvarno. Dakle, kad bi to čovjek napisao, to ne bi bilo za naslov, ali ovo je za naslov, ne? I sad, šta je revizija rekla dalje? S ovim smo se složili, ne? Revizija je rekla nešto gdje sam ja zaista rekao, čite, vi to mene ne smijete pitati. Pitali su me zašto na putnim nalozima župana i dožupana, ne? Ako službenika to piše, zašto uz mjesto kud se ide službenim autom, vrijeme kad se ide, ne? To je pitanje onice stare na ovo, ono, ne? Piše namjena opća, sabor, vlada, ministarstvo, je važno, Hrvatske vode, ali ne piše s kim sam se ja sastajao i ne piše izvješće, i nema u prilogu izvješće sa puta, ne? Ja sam rekao, čusite, pitajte si mamu, ne, to vi mene ne smijete pitati. Za to imate odluku Visokog upravnog suda koji vam to zabranjuje, ne? Ne mogu činovnici koji bi bili znatiželjni, ne? Pitati državnog dužnosnika izabranog s kim je on razgovarao i procjenjivati izvješće da li je to u redu ili nije u redu. O tome odlučuju birači. Službenici to moraju činiti i to je tako ocijenio Visoki upravni sud, ima presuda, i tako je to dalo tumačenje ministarstva. Dakle, ljudi jednostavno ne razlikuju šta je šta. Ne? Jedan je jedno su računovodstvene stvari, a drugo je pitanje šta i kako treba ponašati se dužnosnik. On treba odgovarati glasačima. Ne? A troškove i ovo sve treba prezentirati. I onda naslovnica u našem jednom uglednom dnevnom listu, velika naslovnica, rastrošnog župana pitali, a on je rekao, pitajte mamu. Evo, da li to zgodno zvuči i dobro je da se govori, pa makar i loše. Ne? Apsolutno, klika se. S jedne strane imamo zaista županiju koja ima jako veliki prihod, ali koji si je sama omogućila upravo što se tiče ovih županijskih projekata. Jako je puno novaca povukla. 1.600.000, evo da budem precizan. Naš osnovni budžet je 84 miliona, a naš kumulativni budžet naših projekata je 1.600.000. Pa, jedna jako lijepa svota. Kod vas nije baš takva situacija, što više, i moram priznati, malo me začutilo kada je gospodin Anušić u izbornoj noći rekao da praktički krivi ljude koji su se iselili iz tog dijela, koji je standardno HDZ-ovski, a evo, pa nisu glasali za predsjednicu, pa je zato izgubila izbore. Pa, ja sam zapravo zapanjen kad sam čuo sad ove podatke od župana. Jer ja sam smatrao da ova vlada, ona toliko naglašava projekt Slavonije, Baranje i Srem, da mi više povlačimo sredstava sve skupa, ali čini mi se da sam u zabludi. Povlačite državnih projekata? Da, ali sve skupa. Ali ovdje govorimo o županijskim. Ja smatram samo ono da sve skupa ono, mi povlačimo puno više, jer to je jedini način da dostignemo određeni razvoj, a čini mi se da nisam jedini, nego i oni koji su otišli. I ovo slabljenje snage HDZ-a očitava se upravo u njihovoj politici. Znači, ne može niko reći da je tu kriv, ono, ne znam, župan varaždinski ili ja ili ovo. Znači, oni upravljaju slavonskim županijama već sada kroz niz godina. Njihova politika je dovela do ovoga stanja koje sada imamo i bespredmetno je zapravo razgovarati o tome, nego treba razgovarati u smjeru da ljudi trebaju postati koji tamo žive svjesni da podršku davajući radi možda čak i nekog ideološkog aspekta, ono, dovedemo se u jednom trenutku do toga da imamo unazađen svakodnevni život. Znači, pustite sada ko je zaslužan više ili manje. I ja sam isto bio dragovoljac Domovinskog rata, pa ne mogu se nikako složiti ono da sam ja dovoljno zaslužan za bilo što imamo tu Hrvatsku, a isto tako ne mogu, gledajući s ove perspektive, prihvatiti da svi skupa tamo trebamo patiti radi onih koji će naglašavati do kraja, ne znam, svoga nekoga radnog vijeka, da su oni najzaslužniji. Pa imamo župana koji ima Božu Galića, koji nakon svega ovoga, on se kandidira za potpredsjednika HDZ-a. Jer smatra da je svojim radom zaslužio takav politički rejting. I to je stanje koje trenutno imamo, a dovoljno govori o tim odnosima kada imamo, znači, dva oponenta iz HDZ-a. Jedan ide za zamjenika predsjednika HDZ-a, drugi za potpredsjednika. Čak i županija ne daje jednoznačnu potporu. Tim Kovač, tim Plenković. Da, ali govori samo ono što je. Znači, mi smo nas tako uspjeli tamo izdijeliti da davajući nam takve pomoći onako ciljano, ono, mi bi trebali sada svima
tapšati, ono, dočekivati. I naš obilježavanje dana županije više košta nego inauguracija jednog predsjednika Republike Hrvatske. To je činjenica. Ono. Jednostavno, treba pozbrojiti te troškove i reći ono što je primjereno u uvjetima kada imate nazadovanje, ne možemo se ponašati nego kako, tako kako je, nego kako napreduje naš standard, kako sami svojim sredstvima osiguramo, tako možemo imati i određenu potrošnju, pa ako je to obilježavanje dana županije gdje stvarno ono veličamo i uspjehe koje smo svojim radom stvorili, onda je opravdano. U ovim uvjetima raseljavanja koje sada imamo, zapravo svaki trošak se treba pomno gledati i tražiti zapravo odgovornost. Ako nakon ovi sad imamo ciklus parlamentarnih izbora, pa ćemo imati ponovno lokalne izbore, ako volja naroda bude da ostane ova garnitura koja je sad HDZ-ova upravljačka tamo u Slavoniji, onda imamo izgleda jedan puno dublji problem kojega i mi koji sa pozicije opozicije pokušavamo unijeti neku promjenu, teško ćemo moći sami riješiti. Jer vidimo da je podijeljenost isto tako između opozicije jedan od uzroka da HDZ opstaje unatoč svim svojim nedjelovanju ili ono što je štetno djelovanje. Dobro je pitanje zapravo kako promatrati Slavoniju, jer ja osobno sam vrlo nesretan kada se u javnom prostoru komunicira koliko se nama pruža pomoć. Ja bih rekao da ipak treba nas usmjeriti da stvaramo svoju dodanu vrijednost i da to bude pokazatelj uspješnosti. Ako budemo stalno na pomoći države, onda će i razvijena područja, kao što je razvijenija, neću reći prerazvijena, Varaždinska županija, relativno imati prigovor, kao što je Istarska ima prigovor neke druge, da oni ne žele biti ti koji će izdvajati sredstva da bi se stalno pomagalo područja koja su nerazvijena. Ali, kažem, to je naš život kojega imamo i pogotovo u ovim manjim lokalnim samoupravama gdje se svelo stanovništvo na 1/3 prije ratnoga. Uvijek je izgovor, i odlaze ljudi i dalje. Ali uvijek je izgovor, to je posljedica rata. Međutim, ja bih rekao da u ovom trenutku čini se da je veća šteta aktualne HDZ-ove politike nego što su posljedice rata i da smo uz jednu kvalitetnu politiku, orijentiranost prema gospodarstvu, do sada mogli i morali, pogotovo uz jedne uvjete kao što koje pruža Zakon o području grada Vukovara, sve te povlastice, stvoriti jednu solidnu industrijsku preradbenu bazu ili bilo koju, nego smo mi i dalje razmatrana se kao područje koje bavi se poljoprivredom. Poljoprivreda donosi vrlo malu dodanu vrijednost. I ovisite i o vremenu i sve ove, ostalo. I uz sve ove fondove, znači, imamo puno bolje cestovnu povezanost, imamo puno bolju željezničku povezanost i svu drugu. S tim putovima naši ljudi i robe puno bolje odlaze prema zapadu, prema drugim državama Europske unije. Ja ozbiljno i u onim svojim nastupima iskazujem da Europska unija mora značajnije upotrijebiti svoju zapravo djelovanje u smjeru da takva područja koja su deprivirana trebaju imati razvojnu pomoć. A ne može se dogoditi da nam pružaju samo, ne znam, potporu razvoju poljoprivrede, pa onda nam se dogode da naše primarni proizvodi se prerađuju u Njemačkoj, Italiji, ne znam, dalje, i da to u toj preradi sudjeluju naši ljudi kao radna snaga. I to je jedan generalni problem na koji treba ukazati, da je sama Europska unija je postala svojim mehanizmima potpore nepravedna u tome i ne pruža svima istu priliku. Jer uspostaviti proizvodnju na istoku Hrvatske je značajnije teže nego što je, ne znam, jednoj razvijenoj industriji u Njemačkoj da proširi svoj kapacitet. A vidimo da robe sada vrlo brzo putuju bez granica, bez bilo kakvih zapreka i mi ćemo praktično u jednom trenutku postati samo korisnici zapravo socijalne pomoći Europske unije da bi opstali. I ovo sa 500 evra što je najavljeno po iseljenom stanovniku, meni je to jedan šamar svima onima koji su... Bilo najavljeno i 8000 eura, ali nije prošlo. Ja bih samo rekao, ok, ako Europska unija to tako promatra, onda treba reći ljudima, evo vam 500 evra, pa se vratite odakle ste došli. Ako smatraju da je to način kako se rješava, znači 500 evra po glavi stanovnika koji je selio, ja bih vam rekao, dajte tim ljudima 500 evra, jer to kod nas neće napraviti značajnu promjenu. Gospodine Čačiću, morala sam se dotaknuti gospodina Anušića i njegove izjave. Činjenica da je Slavonija zaista
devastirano, da se ne ulaže, ali kada je dan pada Vukovara, 18.11., onda sva se vlada nekako sjeti, svi smo, mi građani smo uz Vukovar, uvijek se sjetimo Vukovara sa jednom sjetom, tugom, ali i ponosom, dok evo po vlada ga se sjeti 18.11. S druge strane, u kampanji je, vi ste rekli sami, zbog posla, obujma posla, ne možete se baviti ni Rotarijem koji ste osnovali, ali zato jedan župan može voditi predsjedničinu kampanju. Doduše neuspješno, ali evo, vodio je. Da, on se trudio se, čovjek. Mislim da nije imao puno šanse da pomogne. Ona je sama sebe iskopala si je rupu. Gledajte, ovo je dobro kolega Panenić govorio. Imate situacije da sjever Hrvatske ima daleko najniže plaće u Hrvatskoj. Daleko. I to niko, ja to velim, svi se čude, svi me gledaju, pa kako? Tak. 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 Jer mi svoje robe moramo prodati na europskom i svjetskom tržištu. Mi nismo na sisi države. Ne. Mi moramo raditi, zaraditi i plaće su sramotne. Najniže plaće u Hrvatskoj, znate koje ima? Varaždinska i Međimurska županija. Najrazvijenije hrvatske županije imaju najniže plaće. Ne? I onda isto tako moji dragi kolege i prijatelji župani, stvarno nemam šta reći, ne, vrlo korektni su kao kolege, ne? Ali malo se povremeno naljute kad ja velim, slušajte, znate vi koji je omjer ovisnosti o državi u Varaždinu i Međimurju u odnosu na Liku? Slično je sa Slovenijom. 10:1. Ne 1,1 naprema 1. Ne 1 naprema 2. 10:1. 10 puta više stanovnika Like ovisi o državnim plaćama nego Varaždina. To definira i politiku. To definira i ko je na vlasti. Ne? Kad su svi ovisni o državnoj sisi, ne? Boga mi, onda je jasno i ko pobjeđuje. Jel? Mislim, ljudski je to. Ne? Ljudski je to. Dakle, to su... Brinu za egzistenciju. Volim? Zapravo brinu o vlastitoj egzistenciji. A brinu ljudi o svojoj sudbini. Nekad je Šogorica, Petka, Strina, Kuma, susjeda. Strina, svi su tu. Ako nije HDZ, nije niko. Ne, mislim, šta će, ko će, negde kapilarno može Panenić pobjediti. Ne? Ovoga, ali da će pobjeđivati u Slavoniji, teško. Ne? Ali da su ljudi i dalje nezadovoljni, jesu. Ne? To vidite na ovim različitim, vidi na kraju ove brojke, vidi predsjedničke izbore, sve je jasno. Ne? Dakle, to je proces, zaista treba kapilarno dizat i kad se ulaže, treba razmišljati kud se ulaže. Nije sve jedno kud se ulaže. Apsolutno sam za to da se u Slavoniju maksimalno ulaže. Slavonija, jer to je najveća opasnost Hrvatske, bez obzira na ovu situaciju koju mi imamo, ne? Svejedno treba maksimalno... Demografski problem je ključni problem. A Slavonija je u tome najteži problem. Ne? Gospodine Paniniću, mnogi kažu da zapravo mi, egzodusi Hrvata, su naslovi koji se nekako vežu za samu Slavoniju. Moram se ponovo vratiti na to da evo i u HDZ-u nisu zadovoljni s obzirom da im i broj birača opada. No niko ne gleda zaista kako pomoći samoj Slavoniji. U jednom trenutku činilo se da oni pričaju o brojevima, a ne zapravo o ljudima kojih više nema, koji su iselili i tražeći kako će im obitelj preživjeti, da to uopće više nisu mladi ljudi, već da su to i cjelokupne obitelji koje odlaze i napuštaju Slavoniju jer više ne znaju kako preživjeti. Pa, možemo reći da je situacija da nekad su odlazili ljudi iz realnog sektora gdje su bile najniže plaće pa su ipak tražili ili nisu mogli naći zaposlenje. Sad imamo situaciju gdje i oni koji su zaposleni u javnom sektoru, koji su došli čak i da kažemo na preporuku neku, ono, i oni su nezadovoljni. Jer kako objasniti mladoj osobi koja zasniva svoju obitelj, ono, da u jednoj, ne znam, županijskoj upravi sa 4,000 kuna treba biti sretna što je postavljena tamo. To može biti neko koji je možda samac, pa je uz roditelje, da, ali u onom trenutku kad krene živjeti pun život, kad treba stambeno zbrinjavanje, kad treba ulaganje djeca i sve skupa, onda je evidentno da ne može županija, koja, ja mislim, naša je među rekorderima, ako bi gledali
svaka županija, evo nek me župan ispravi, ima podaci vrlo precizni. Imaju iste. Ih prošli put. Zadnji put sam vidio. Ali ono što stalno napominjem, znači svaka županija ima otprilike iste zapravo ovlasti, samo ovisi o angažmanu, nešto možda više, ali ako naša županija ima značajno veći broj zaposlenih nego Varaždinska i kroz brojne tvrtke županijske gdje se onda, znači to je jedan dio koji se ne vidi, gdje kad županija osnuje trgovačko društvo, to se onda ne zbraja pod zaposlenike županije. Pa onda nam se događa da ti zaposlenici ono tamo se gomilaju, sve to ide iz dotacija županijskog proračuna, ja kažem i gradski i ta. Imao cijeli jedan ciklus. No, ja sam ekonomista pa dosta se bavim i analizom i financijskih pokazatelja. Kad bi onako malo to bila tema u medijima, ne možda neka podjela koja je uobičajena na lijeve i desne, onda bi se vidjelo da brojne tvrtke trebalo bi uprave odmah smijeniti, nadzorne odbore smijeniti, jer bez dotacije iz proračuna ne bi ostali ni jednoga dana. Ne mogu osigurati svojim radom niti svoje plaće. I sad ulaze polako i u sferu privatnog poduzetništva. Pa tamo gdje bi privatno poduzetništvo trebalo stvarati dodanu vrijednost, osnivaju se tvrtke koje dotiraju se iz županijskog proračuna, pa se stvara jedna slika da je to ekonomski jedan napredak županije. A ne gleda se na to da bez te potpore županijskog proračuna te tvrtke ne bi opstale. Znači, mi moramo odrediti što je socijalno, što je tržišno djelovanje. I tu cijelo vrijeme imamo zapravo različito, kako ste rekli sami, imaju podaci koji su egzaktni. Naravno da može i se uvijek tumačiti i ono, ja vjerujem i naše županije čim odmaknu malo sa dna, odmah govore evo mi imamo određeni napredak, ali niko ne gleda da to i koliko su odmaknuli u odnosu na bilo koju razvijeniju regiju, raste taj jaz. I smanjenjem broja stanovnika smanjuju se i prihodi lokalnih samouprava. Ja se bojim nakon novog popisa stanovništva kako će izgledati sada, na primjer, financijska potpora što daje ministarstvo, preko ministarstva ide lokalnim samoupravama, ovo izravnavanje. Jer je sada trenutno po glavi stanovnika. Ako nemaš to stanovnika više, manje će padaju biti ti prihodi, pada i mogućnost lokalne samouprave da nešto napravi, mi ćemo tek imati stvarno urušavanje cijelog toga sustava. Tako da, mislim, ja bi sad mogao ovdje nekako se, ne želim biti u tome da stalno kukam o tome, nego govorim samo... Ali, nažalost, to je činjenično stanje. Ljude koji su doveli u ovu situaciju treba i smijeniti. Ako dođu nakon njih, oni koji ne mogu napraviti poboljšanje i njih treba i narod smijeniti. Znači, mi moramo ući u ciklus da jednostavno si uvjetovan izbornim ciklusima. Ako si dobro radio, opstaješ. Ako nisi, onda te neko makne. Nebitno ko je, lijevi, desni, gornji, doljni. Ali mi ovdje imamo upravo taj fenomen da još uvijek ta egzistencija je značajno vezana uz javne proračune i gdje se onda manipulira i sa ljudima i prijeti im se da kad bi neko drugi došao, svi bi oni dobili otkaze. Evo, to je paradigma. Zadnje smo dvije minute, pa ću vas zamoliti kratko. Naslovi vrište, bratoubilački rat u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Nama medijima zaista ova godina neće biti dosadna. Imali smo predsjedničke izbore, imamo izbore u HDZ-u, imamo parlamentarne. Mi imamo tema kratko. Kako vidite ove izbore u HDZ-u? Pa rekao bih da Stier, koga ja cijenim kao vrlo ozbiljnog, poštenog, korektnog, konzervativnog političara, za moj ukus malo preklerikalan, jel? Ali svako ima svoj stav. To naravno ne znači da ne cijeniš čovjeka i njegov stav. Nisu isti, ali on je to procijenio. On je po svemu bi trebao biti lider te druge struje. Ne? Nije lider. Ko je lider? Kovač, ne? Ko je obrazovan čovjek, ali Stier je tu jači po meni. Ne? Nije ni drugi. Ko je drugi? Penava, pazi bogati, ne? Mislim, po čemu bi Penava bio usporediv sa Stierom, ne? Treba bi mi neko objasniti, ne? Dakle, ne da se to objasniti, ali u čemu je što se? Jedan predsjednik se bira, jedan zamjenik se bira, ali 4 potpredsjednika. Dakle, Stier je odabrao da njegova grupacija da njemu podršku na nečemu gdje on ima 4 puta veću šansu da bude izabran, nego da se kandidira za predsjednika ili potpredsjednika. Dakle, on je rekao izgubit ćemo. Jer da vjeruje da će pobijediti, išao bi za predsjednika, ne? Kratko, gospodine Panjeniću, vaša procjena?
Pa, koji tim? Ovo je možda i jedna visoka, kad govorimo o samo njihovim imenima, međutim na terenu su značajne podjele svrstavanja uz jedan drugi tabor, pa čak i više nekih tabora i svi očekuju taj 15. ožujak da se raščisti zapravo ko je na čelu, a onda će krenuti novo preslagivanje. Jasno, bojim da će svi ti ljudi naći novi model da nastave zajedno. A to bi oni očekuju da onda u tome možda preslagivanju dobiju neki novu, da kažemo, poticaj kod birača, pa da im daju ponovno povjerenje. Ali, kažem, iste ljudi presložene na drugi način da nastave politiku koja do sad pokazala se neuspješna. Gospodo, zahvaljujem vam se na gostovanju. Niste, gospodine Čačiću, toliko rastrošni, još smo saznali da ste škrti, pa hvala vam na toj informaciji. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Srdačan pozdrav i laka vam noć.